U Lepoglavi je sinoć otvoren 25. međunarodni festival čipke na kojem će posjetitelji do nedjelje moći razgledati neke od najljepših primjeraka čipke iz 7 zemalja svijeta, među kojima je i čipka iz Mađarske, zemlje partnera ovogodišnjeg festivala. Naša mala Lepoglava, ovih je dana ponovno svjetski centar čipke i čipkarstva, mjesto susreta čipkarica iz europskih zemalja, Slovenije, Belgije, Poljske, Austrije, Bugarske, Bosne i Hercegovine i Malte. Na festivalu ćemo ove godine predstaviti čipke čipkarskih središta iz Hrvatske, iz Paga, Primoštena, Splita, Sikirevaca, Križevca, Trga kraj Ozlja, Svete Marije, Virovitice i Krašića. To su čipkarska mjesta koja, kao i Lepoglava, brižno njeguju i čuvaju svoju čipku, ponosni su na svoju vrijednu baštinu, svjesni kako je ona važan dio našeg identiteta. Ovogodišnji jubilarni festival čipke prigoda je da na posebnoj retrospektivnoj izložbi festivalskoj publici pokažemo najljepše primjerke lepoglavske čipke koje su izradile naše čipkarice, kojima zahvaljujem i na ogromnom trudu koje su uložile da vještinu izrade lepoglavske čipke prenesu na nove naraštaje čipkarica i tako ovu tradicijsku vještinu sačuvaju i za u buduće generacije, istaknuo je na svečnom otvorenju festivala Marijan Škvarić. Kada govorimo o čipkarskom festivalu, 25 godina je jako puno. Zato je 25 godina puno stvari, prije svega u prepoznatljivosti grada Lepoglava, također i promociji kulture, baštine koju grad Lepoglava ima, a naročito predstavljanje čipke u cjelini izgleda puno. Ali kada gledamo nekoliko stoljeća unazad od prvog pisanog traga grada Lepoglave, a ona počinje dolaska Pavlina u Lepoglavu 1400. godine, onda govorimo i također o početcima čipkarstva. Nakon puno godina također i ovaj kraj je preuzeo tu tradiciju i prenošio nas koljeno na koljeno, tako da smo evo doživjeli da i krajem 19. početkom 20. stoljeća imamo zaista našu lepoglavsku čipku koja je prepoznatljiva u cijeloj Europi. Također na tim izložbama koje smo imali u Berlinu, u Parizu, u Briselu gdje smo osvajali nagrade, zaista s ponosom možemo reći da itekako smo taj dio prezentacije čipke, ali i lepoglav cilini napravili na najkvalitetniji način. S obzirom na četvrt stoljeća održavanja manifestacije koja je na najbolji način pronijela ime grada Lepoglave diljem Europe pa i svijeta, organizatori su se i ove godine potrudili da pripremljeni program bude što bogatiji i posjetiteljima zanimljiviji, u čemu su nedvojbeno i uspjeli. Ponosni smo da smo doživjeli taj 25. međunarodni festival čipke u Lepoglavi, ipak je to dosta veliki jubilej za nas kao jednu sredinu malu. Festival kao festival je opet nam poseban zbog toga jer prošle godine smo imali samo virtualni festival, ove godine imamo opet da vidimo svoje stare prijatelje iz svih čipkarskih centara iz Hrvatske, naše drage prijatelje iz Mađarske, evo njih je došlo jako u velikom broju. Znači ne samo iz Kiskunhalaša kao našeg prijatelja od prvog festivala u Lepoglavi, nego i iz svih ostalih mađarskih čipkarskih centara za koje iskreno ni mi nismo znali da postoje i da rade tak lijepu čipku. Program je jako bogati uz izložbe koje su svaki dan. Imamo i radionice, pogotovo su se Mađari sa čipkaricama došli da nam pokažu te sve svoje tehnike i tradicionalne i moderne koje izrađuju u čipkama. Na svečanosti otvaranja festivala gradonačelnik grada Lepoglave Marijan Škvarić i gradonačelnik grada Kiskunhalaša Filip Robert potpisali su i pismo namjere koje je samo prvi korak prema potpisivanju povelje o bratimljenju ta dva grada koje bi se trebala potpisati na svečanim sjednicama gradskih vijeća povodom obilježavanja Dana grada. Prisutne su prigodnim riječima pozdravili zamjenica varaždinskog župana Silvija Zagorec, izaslanik predsjednika Republike, varaždinski gradonačelnik Neven Bosilj, te državna tajnica u Ministarstvu turizma i sporta Sandra Herman. Tome prilikom gradonačelnik Škvarić i uručio priznanja počasnih majstorica čipkaricama Štefici Špiljak, Ankici Škvarić, Verici Dubovečak i Vesnici Ježak, koje grad Lepoglava dodjeljuje za osobit doprinos održavanju tradicije čipkarstva u gradu Lepoglavi.